Htjela se igrati sa novim igračkama. Pola sata je bilo dovoljno da nestane sve što su volonteri udruge KAS skupljali 21 godinu. U poplavi koja je pogodila Sisak u svibnju ove godine, potpuno je uništena i prostorija koja je služila za terapiju i rehabilitaciju, ali i igru, proslave i druženje 60 korisnika udruge, djece s teškoćama u razvoju. Nazovite 060 9007. Zajedno možemo vratiti sve što je izgubljeno i opremiti njihov drugi dom. Ovi mališani ne zaslužuju ništa manje.